Evo ga, nakon ovog, možemo reći, malo burnog panela, nastavljamo dalje. Naslov četvrtog panela dana je Kako je stara Europa probudila mlade u Hrvatskoj. Na izgled lakša tema, ali vidjet ćemo kako će to izgledati. Moderatorica će biti Barbara Peranić iz odnosa s medijima iz Ureda Europskog parlamenta u Hrvatskoj, a u panelu će sudjelovati Ivana Plazonić, nastavnica iz druge gimnazije, Filip Gajić, učenik druge gimnazije i Andreja Čović, koja radi u odnosima s javnošću Ureda Europskog parlamenta u Hrvatskoj. Pa uživajte. Jesmo se smjestili? Hvala lijepo, dobar dan i našoj publici koja je uživo s nama, isto tako i onima koji nas prate online. Tema panela je Kako je stara Europa probudila mlade u Hrvatskoj. Ako vam trenutačno ne pada nijedan mogući odgovor na ovo pitanje, ja sam sigurna u idućih 45 minuta dobit ćete neku ideju. S nama su, predstavili su već paneliste, dakle Ivana Plazonić. Dobar dan. Filip Gajić. Dobar dan. I moja draga kolegica iz ureda, Andreja Čović-Vidović. Dobar dan svima, online i offline. Dakle. Andreja, kada je riječ o djelovanju gospođe Europe i mladih, onda je čarobna riječ program Škola ambasador Europskog parlamenta. Počnemo riječ. Tako je, hvala Barbara na ovom uvodu. Škola ambasador Europskog parlamenta je zapravo tema ovog današnjeg panela, ja bih rekla. I odgovor na ovo pitanje kako je stara Europa probudila mladu Hrvatsku. Nemoj odmah odgovor. Evo odmah, možemo ga ponoviti na kraju panela. To je program kojega Ured Europskog parlamenta u Hrvatskoj provodi već puno godina, od 2016. točnije, školske godine. I veliko mi je zadovoljstvo što su na panelu danas predstavnici druge gimnazije koja je u samom programu od njegovih početaka. Program obuhvaća preko 50 srednjih škola iz cijele Hrvatske. Ono na što smo osobito ponosni je da su neke od njih gimnazije, neke su strukovne, a pokrivamo doista sve regije i sve dijelove Hrvatske, manja mjesta, veće gradove. Ono što nas osobito veseli su evaluacije svake školske godine po završetku provedbe programa i količina entuzijazma koju dobijemo za dar, recimo to tako, na kraju školske godine od svih učenica i učenika koji su sudjelovali u programu. Prošle godine školske smo ih imali gotovo 1500 iz cijele Hrvatske i ono što su svi zaključili, rekli bismo čak i jednoglasno, da su napokon shvatili čemu ta stara Europa služi. I to nam je veliko veselje i ponosni smo što kao Ured Europskog parlamenta sudjelujemo u formiranju novih, mladih, pametnih glavica i u otvaranju prema svijetu i prema Europi. I naravno u tome nam najviše pomažu naši mentori i mentorice. Čućemo i njihov glas. Ovo što vidite na panelu su isječci od posljednjeg seminara koji se održao uživo za ambasadore, seniore programa Škola Europski parlament. To je bilo u siječnju 2020. A onda svi znamo šta se zapravo dogodilo i kako smo se brzo trebali prebaciti u online formate. Ivana, ti nosiš titulu seniora, ona se ne odnosi na godine, nego na iskustvo. Pa možda nekakav pregled zapravo tog sudjelovanja druge gimnazije Zagreba u ovom programu. Dobar dan svima. Pa evo, kao što je Andreja rekla, mi smo se zapravo već 2016. odmah uključili u program Škole ambasadora. I evo, aktivno sudjelujemo sve ove godine. Iako je zapravo naš prvi kontakt s uredom bio 2013. godine i mi smo već tada krenuli u nekakve akcije, suradnje. Ali ja zapravo moram reći da je interes učenika u mojoj školi za europske teme, europske javne politike postojao i prije nego što je Hrvatska postala članicom Unije. Tako da smo mi već nekakvih 10-12 godina kroz razno različite van nastavne aktivnosti zapravo obrađivali teme vezane za Europsku uniju. Što nam je donio program? Pa puno toga dobroga, ali vjerujem da ćete to čuti tijekom današnjeg razgovora. Pa između ostalog i iz prve ruke, Filip, evo, kao junior, dakle Ivana je senior, titulu, učenici nose titulu juniora ambasadora programa Škola Europski parlament.
pa nekakvo tvoje iskustvo i koliko je, kad sam već spomenula ovu online prilagodbu, koliko je bilo teško zadržati tu neku motivaciju tijekom ovog posebno perioda pandemije da juniori, ambasadorke i ambasadori ostanu zainteresirani za sudjelovanje u programu? Pa evo, kao što svi znate, pandemija je utjecala na sve nas, pa tako i na nas, mlade ambasadore Europskog parlamenta. I morali smo se prilagoditi okolnostima u kojima smo se našli, pa jedna od tih prilagodb bila je vezana i uz događanja koja su se iz nekakvog realnog svijeta prebacila u virtualni, gdje smo zapravo unatoč pandemiji, unatoč svim lockdownima i ograničenjima nastavili promicati ideje Europske unije kroz mnogobrojne projekte koje smo realizirali proteklih godinu i pol dana. Spomenut ću samo neke od njih. Dakle, susreli smo se sa brojnim eurozastupnicima, hrvatskim naravno. Bili su tu ovaj eurozastupnik Ressler, Tomislav Sokol, zastupnice Zovko Glavak i zastupnik Matić. Imali smo jedan zanimljivi event gdje smo organizirali debatu gdje su čak sudjelovali i ti ovaj, eurozastupnici jedni protiv drugih, gdje se govorilo o tome trebaju li ljudi, odnosno građani, više vjerovati nacionalnim institucijama ili privatnim ulagačima. I ono, bilo je zanimljivo čuti tu nekakve mišljenja i ovaj, eurozastupnika i vidjeti kako oni gledaju na to i sukobljavaju i ovaj, suočavaju jedne druge svojim argumentima. Isto tako, imali smo virtualni posjet Briselu u svibnju prošle ove godine, gdje smo govorili o Erasmusu, programu Erasmus, o European Youth Event i općenito o radu Europskog vijeća. Bilo je to online, ali isto tako jedno vrijedno iskustvo gdje smo pobliže upoznali naravno funkcioniranje Europske unije, ali stvarno mogu reći da smo se jako interesirali za cijelo to područje i ovaj Europsku uniju općenito, jer predviđeno vrijeme trajanja bilo je, ne znam, nekih 3 sata. Mi smo zaista ostali duže, imali smo hrpu pitanja i stvarno se radujem ako jednog dana, evo ja sam maturant, ako ne ja, onda mlađi od mene, zaista odu u Bruxelles i upoznaju iz prve ruke kako to sve funkcionira. Osim toga, družili smo se s različitim sa mnogim ambasadorima Europskog parlamenta u Hrvatskoj, pričali smo mnogim temama poput mentalnog zdravlja, susreli smo se dakle s učenicima iz Osijeka, Vukovara, Metkovića. Čovjek nikad ne bi očekivao da će iz nekih takvih malih sredina izrasti nekakav takav hvale vrijedan projekt, pa imamo čak i u Imotskom, Splitu, zaista iz cijele Hrvatske ambasadore. Također, htio bih samo spomenuti inicijativu koju je naša škola poduzela nakon petrinjskog potresa, koju je jako poduprijela i potpredsjednica Europske komisije Dubravka Šuica, a to je ova inicijativa Srce kao kuća, gdje je cilj bio sagraditi jednoj obitelji, stradaloj u potresu na Banovini, dom. I u tome smo uspjeli, skupili smo 300.000 kuna kroz različite aktivnosti, tu su se uključili europarlamentarci. I bilo nam je drago kad nam se javila povjerenica Šuica, kada nam je dala potporu i prepoznala naš trud i rad. Hvala lijepo. Ovo su dakle bile uvodne riječi. Ja samo napominjem odmah na početku da ćemo ostaviti vremena i za vaša pitanja ako ih bude, pa slobodno razmišljate o onome što biste zapravo željeli dodatno čuti ako mi ne adresiramo to pitanje, tu temu u ovom našem razgovoru. Filip je dosta toga natuknuo o čemu se radi. Jedna od stvari koja je bila, bilo bi dobro da to možemo vidjeti sada i na ovom našem panou, su recimo IP Talks. Andrea, to je bio dio one jedne prilagodbe ovom radu online, gdje smo pokušali zapravo Ured Europskog parlamenta koordinirati naše mlade ambasadore i upoznati ih sa njihovim kolegama u drugim državama članicama. IP Talks je ovaj poznati prizor i Zoom i ostalih aplikacija koje su se koristile u tim IP Talksima. Jesu li odradili svoju zadaću onako kako smo se mi nadali da će odraditi? Pa trebalo bi naravno pitati korisnike. Ono što ja pouzdano mogu reći, ja sigurna sam, Barbara, da me tu možeš podržati, je da je Ured Europskog parlamenta jako brzo reagirao.
odnosno prebacili smo sve naše planove i aktivnosti online. Sad to zvuči jako naporno, nakon sad već više od godine online bivanja, međutim tamo negdje u 3. mjesecu 2020. to se još uvijek činilo kao inovativno i imali smo Zoomove u kojima je sudjelovalo i do 300 ljudi, učenika, gdje jednostavno svi nisu mogli doći do riječi koliko su bili zainteresirani za razmjenu ideja, mišljenja, ali nekako za međusobno motiviranje da ustrajemo u toj krizi. Mislim, bilo je iznimno teško za sve koji su razgovarali tu. Ja bih rekla da je to možda i light motiv svih tih naših hippie talksa. Nekako smo se međusobno podržavali u onim najtežim početcima kada je bio i lockdown i odmah nakon potresa. I meni je ostalo u sjećanju jedno od naših druženja u kojem su sudjelovalo više europarlamentaraca i europarlamentarki. I nekako imam dojam da se stvorila određena kemija između učenika i eurozastupnika i da su se osjetili nekako povezani, odnosno da su učenici shvatili kroz ovaj trenutak u kojem svi virimo jedni drugima u dnevne boravke i spavaće sobe u kojima smo se svi instalirali te provizorne kamere, da je komunikacijski kanal zapravo otvoreni nego što je ikad bio. I evo sad dok sam te slušala kako postavljaš pitanja, mislim si što sve ja sad trebam pročitati iz ovih evaluacija od prošle školske godine, ali kad prolazim kroz komentare svih učenica i učenika koji su sudjelovali u programu, jako se ističe ovaj moment u kojem im je osobito bitno i drago bilo komunicirati s političarima izravno. I osobito svi naglašavaju da su shvatili da ti ljudi koji sjede u Europskom parlamentu, jer su birani, da nas tamo predstavljaju, da doista imaju utjecaj na politike koje onda se stvarno preljevaju na svakodnevni život učenika. I ja bih rekla da je možda taj nesretni virtualni moment čak služio kao nekakva vrsta kohezijskog ljepila, odnosno da su učenici možda izravnije nego prije stekli dojam da su ono, to ljudi od krvi i mesa koji slušaju kad im se govori što je nekome bitno. Mislim, sad mi pada na pamet i ovaj cijeli proces konferencije o budućnosti Europe koji je koncipira na tom sličnom principu. Ali hoću reći da je možda ovaj program više nego išta otvorio baš komunikacijske kanale između mladih generacija i onih koji zapravo i njih predstavljaju, to su političari. Ivana, kimaš glavom cijelo vrijeme, ajmo da, čuti ja iz prve ruke zapravo. Da, apsolutno se slažem s ovim što je Andrea rekla. Pokazalo se da je ta nekakva razina povezanosti možda i veća nego kad smo bili u živu, ili kad su u živo kao da postoji nekakav zid. Iako ja moram reći da, ne znam, pa naši učenici se baš i ne srame previše, oni su dosta direktni, ali činjenica je da su kroz ovaj virtualni nekakav svijet, možda u kojem su oni više doma, zapravo se još dodatno oslobodili i još je taj jedan komunikacijski kanal novi otvoren i pokazalo se zapravo da i europarlamentarci jako dobro reagiraju na to, oni se rado odazivaju i evo zaista kad god sam poslala upit uvijek je bar troje odgovorilo da žele sudjelovati u nekakvom događanju u našoj školi. Tako da istina ovo što Andreja, zato sam klimala. Filip je već spomenuo jednu dimenziju ovog programa, a to je nekakva solidarnost i zajedništvo. Dakle, ne radi se samo o učenju, o parlamentarnoj demokraciji, naravno. To je dio cjelokupnog procesa. Međutim, konkretni primjer je bila Petrinja i tu je zaista možda lijep primjer, loša situacija, tragična, naravno, ne trebam dodatno govoriti niti pojašnjavati. Međutim, upravo na tim teškim situacijama se vidjelo koliko je sam program na neki način stvaranje isto tako i zajednice. I to je dio jedan koji ćemo se dotaknuti malo kasnije. Dakle, jedna kampanja koja se temelji upravo na stvaranju toga zajedništva. A ja bih rekla da iskustva vuče iz ovih različitih programa koje vodi Europski parlament, a koji su okrenuti mladima. Dakle, možda Ivana, primjer solidarnosti sa Petrinjom i s tvoje perspektive. Tako je. Pa, mislim, nekako od kad smo krenuli podučavati o Europskoj uniji, stalno nekako učenicima naglašavamo da je solidarnost jedna od temeljnih vrijednosti Unije
I zapravo je bilo, ne znam, počeli smo sa mladim ambasadorima, kasnije smo cijelu priču proširili i na ostatak škole i sa tom idejom da eto svu tu nekakvu možda stresnu emociju koju smo proživljavali zbog pandemije, zbog potresa, kanaliziramo u nešto pozitivno, a to je taj moment solidarnosti. I stvarno ja mogu reći da je naša škola zaista disala kroz tu, jel, evropsku vrijednost i rezultati su stvarno vidljivi, mi smo jako na njih ponosni, ne volimo se hvaliti njima, ali zaista smo ponosni da smo evo uspjeli doprijeti do mnogih ljudi i do dakle političke te nekakve dimenzije europarlamentaraca, odnosno Europske komisije. Mislim da isto imamo na jedan mali isječak koji može ilustrirati ovo što govorimo i slikom. Na našem panou. Filipe, koliko su zapravo, odnosno, ajmo ovako, kako dodatno zainteresirati mlade za Europu, europska pitanja, za nekakvu aktivnost, ne samo znači u školi, u svojoj lokalnoj zajednici, nego potencijalno i šire? Pa ja mislim da je jako važno približiti mladima to što zapravo Europska unija radi, koliko mi svi ovisimo o Europskoj uniji, koliko ona utječe na naše živote. I reći ću u dobrom smislu. Dakle, važno je mladima približiti i primjerima pokazati nešto gdje zaista Europska unija radi da nama bude bolje. Samo jedan od zaista mnogih primjera je program Erasmusa, gdje mi mladi možemo do 2 godine putovati besplatno Europom, to jest studirati u Europi, otkrivati nove kulture, proširivati vidike, upoznavati nove ljude, osamostalit se na neki način, otići od doma. Mislim da je jako važno naći takve projekte koje zaista mladi interesiraju, koji se tiču i gdje se onda zaista može i pokazati taj nekakav, te europske ideje. Tako da, primjer Erasmusa, mislim, možda i najbolji za cijelu ovu priču. Isto tako vidio sam neki dan završen je natječaj za odabir učenika koji rođenih od 2002. do 2004. Da se pute besplatno Europom, vlakom. I mislim da je isto to još jedan primjer gdje se mladi mogu uključiti i vidjeti zaista koliko Europska unija čini za nas mlade. Da, Discover EU natječaj je završen zapravo bio negdje 26. listopada, čini mi se. Ideja je za one koji ne znaju da se putovanjem vlakom kroz Europu upozna bolje i kulturna baština i na taj način se jača između ostalog europski duh i europsko zajedništvo. Jel bi ti za sebe rekao da si nekakav tipičan mladi ambasador i član ovoga programa? Kako dišu tvoje kolege koje sudjeluju u tom programu i jesu li vaši motivi podjednaki ili različiti? Zašto se ste uključili u program? Pa rekao bih da sve nas pokreće neka ista motivacija, dakle proširiti vidike, upoznati nove ljude, povezati se s ljudima koji dijele nekakve zajedničke interese. Sad naravno odskačemo tu jedni od drugih u nekim područjima. Ja želim iskoristiti ovu tu platformu i titulu mladog ambasadora. Jednog dana zaista bih volio se uključiti u politiku i biti ambasador. Nešto mijenjati. Bih volio mijenjati stvari i pomagati ljudima. I eto, ovo je zapravo za mene tek početak. To jest, htio bih tu steći neke kompetencije da jednog dana onda mogu zaista primjenjivati u svom poslu. Andreja, ovaj program, dakle, Filip je izdvojio politiku, međutim, uči se kroz njega i o javnim politikama, ne politikanstvu, ne samo političkim kampanjama, nego zapravo onome što utječe na našu svakodnevicu kroz europske zakone. Jeli? Tako je. Program ima i svoj formalni, nazovimo ga uvjetno, kostur. To su europski moduli koje svi naši ambasadori seniore, dakle nastavnici u srednjim školama diljem Hrvatske, provode u sklopu najčešće svog predmeta. Međutim, neki se trude i šire i više. Ono što moram svakako naglasiti je da je sve utemeljeno na volonterizmu i na entuzijazmu naših nastavnica i nastavnika, ambasadora seniora, pa tako i sav ekstra trud kojeg stvarno ulažu oko ovog programa, baš zato što je
vide i oni sami da na učenike jako pozitivno utječe i da doista dolazi do podizanja razine svijesti i informiranosti ovih mladih generacija baš o javnim politikama. Opet prolazim kroz anketne upitnike koje nakon svake školske godine svi polaznici programa ispunjavaju i kad bi se to grafički prikazalo, imamo jedan eksponencijalni, ta opasna riječ, rast znanja i znanja o Europskoj uniji i automatski sam entuzijazam zbog toga što ti to više nešto nije nešto strano i nepoznato i daleko, također raste među učenicama i učenicima. Tako da na početku školske godine, na kraju školske godine, užasno je, ja bih rekla, užasno puno znanja, ali isto tako i nekog novog poleta tih mladih generacija za cijeli europski projekt se lagano širi ovim društvom u najboljem mogućem smislu. Tako da mislim da su sva djeca jako svjesna činjenica da je gotovo 70% hrvatskih zakona utemeljeno u principu na europskom pravu i na svemu onome o čemu se odlučuje, između ostalog i u Europskom parlamentu, i vidimo tu taj pomak i u znanju, onda i u prepoznavanju i, rekla bih, afirmaciji projekta europskog zajedništa kao takvog. Tako da smo jako optimistični oko generalne vizije o Europi, rekla bih. Ja smijem samo ovdje nadodati nekakvu svoju impresiju o učenicima. Ja kad završimo jednu epohu ili, evo sad Filip je maturant, nekako ih doživljavam puno sigurnim u to što su dobili, što su saznali, čuli i spremni na nekakvu akciju, na nekakvo daljnje promišljanje što će s tim informacijama, i mislim da je to osnovni benefit. Dakle, nisu samo primatelji informacija koja uđe pa izađe, nego ju počinju primati na način da razmišljaju što će s tom informacijom jednog dana učiniti. Postoji puno samosvjesnija ako je to možda prava riječ. Koji je benefit Ivana za nastavnike, za profesore? Čuli smo, znači, bazirano je zapravo na njihovoj, na vašoj dobroj volji. Što vi dobijate iz te interakcije? A dobro, sad, pa definitivno interakcija, evo kao i kod učenika, tako i među nama nastavnicima, razmjena ideja, razmjena iskustava. Meni je recimo osobno to bilo područje koje me iznimno zanimalo i tijekom mojeg akademskog obrazovanja, i zapravo je nešto ja osobno puno dobivam, jer smatram da cijeli taj koncept ima toliko pozitivnih nekakvih elemenata koje mogu prenijeti dalje učenicima, ali definitivno razmjena iskustava, informacija, mogućnosti da je to u djeci, da toj djeci nešto prenesemo, da ih na nešto uputimo, je apsolutno benefit cijele te priče. Ajmo malo konkretizirati. Sad smo čuli o tome šta program donosi, koje su ideje iza njega, motivi i s jedne i s druge strane, dakle i za učenike i za nastavnike, na kraju krajeva za nas kao nekakvo tijelo koje to koordinira, dakle za Ured Europskog parlamenta, odnosno Europski parlament generalno. Međutim, kako izgleda u praksi? Dakle, škola koja se želi uključiti, koji su koraci, na koji način, kako izgleda vaša školska godina? Aha, mene? Ja Ivana, da, Andreju, ne znam praktične, iz praktične, Andreja će nam kako izgleda? Pa zapravo mi nemamo tradicionalnu nastavu EPAS projekta u smislu da sjedimo u učionicama. EPAS, samo pojašnjenje, ja se ispričavam, to je naš žargon i kratica škola. Škola ambasadora, tako je. Dakle, ja nikada zaista, odnosno ne znam, možda neću reći nikada, ali ne sjećam se, da sam učenike skupila u razredu i da sam ja sa njima tumačila, jel, što je Europska komisija, što je Europski parlament, što ovi rade, što oni. Mi zapravo cijele te module koje je Andreja malo prije spomenula provodimo kroz nekakve praktične projektne zadatke i zapravo na taj način u stvari želimo Europsku uniju približiti učenicima. Ne da taj materijal i te teme budu njima dosadne i suhoparne, nego da budu životne. Pa onda kroz određene teme koje su nam prezentirane kroz module, mi kroz razno različite radionice, debatne, prezentacijske debate, tribina ili već što, organiziramo, radimo i da zapravo učenici u njima što više sudjeluju. Nema nekakvog klasičnog ispitivanja, vrednovanja, dakle, apsolutno je to sve na dobroj volji, angažmanu učenika i zapravo njihovoj želji da dio svog slobodnog vremena iskoriste za te teme.
prije, dok nije bilo pandemije, smo uspjevali osvojiti kvote i postati, učenici su uspjevali biti eurozastupnici na jedan dan u Strasburu i to je bio naravno najveći motiv da se zapravo i uključe u cijelu priču. Ali ja sam se bojala kako će to izgledati u ovom virtualnom okruženju, no međutim moram reći da mi ove godine isto imamo toliko puno mladih ambasadora da zapravo još ih je više, kao da im treba još nekakav dodatni odmak od cijele ove nekakve čudne životne situacije koju svi proživljavamo. Filipe? Evo, ako još mogu samo dodati, meni se jako sviđa općenito ovaj koncept gdje se nas, učenike, doživljava kao ravnopravne sugovornike, gdje mi nismo samo nekakvo dječurlija, klinci koje zanima samo, ne znam, igranje video igrica. Drago mi je da nam se daje prostora gdje mi možemo izreći svoje mišljenje, gdje mi zaista dolazimo u kontakt sa eurozastupnicima, sa ljudima koji donose odluke koje se tiču svih nas. I meni je to zaista i nije neka floskula ili klišeizirana izjava, ali meni je stvarno drago da imamo priliku iznijeti svoje ideje i da i vjerujem da, i da ih se onda čuje. To mi je zaista hvale vrijedna ova inicijativa. Sjajno. I Andreja, samo riječ dvije i o postupku evaluacije. Već si spominjala nekakve teme iz upitnika i tako dalje. Dakle, poanta je da škola mora ispuniti određene korake, ima tu dosta toga i da se evaluacija zapravo provodi od strane vanjskog evaluatora. Tako je, Barbara. Mi smo outsourcali evaluaciju zato što ne bismo mogli biti objektivni jer su nam sve škole jednako bliske i drage. Tim više što su sve toliko različite da čine jednu savršenu cjelinu, ja bih rekla. Imamo jako puno i škola prirodnih profila i tehničkih usmjerenja, tako da da bismo bili što objektivniji u ipak ovom nekakvom formalnom vrednovanju njihovog angažmana, onda angažiramo vanjske, nezavisne vanjske evaluatore koje sve škole procjenjuju prema istim kriterijima. Mi ih definiramo uglavnom na početku svake školske godine. Sa ovom pandemijskom školskom godinom je malo bilo drugačije, morali smo adaptirati neke zahtjeve. I nekad znamo biti malo i strogi, ja mislim da će to Ivana znati potvrditi. Znamo vas i dodatno opteretiti, međutim na kraju svih procesa kroz koje prođete doista dobijemo jednu validnu listu angažmana i nastavnika i učenika. Ono što nas je recimo u prošloj školskoj godini fasciniralo je naša srednja škola Petrinja, koja je ostala praktički bez prostora za nastavu. Djeca su ostala bez svojih domova, međutim oni su se uspjeli među 50 hrvatskih škola plasirati u prvih 15 bez ikakvog popuštanja i gledanja kroz prste. Tako da oni su nam od sad pa nadalje mjerilo zapravo da se može, jer je ovo program koji obuhvaća najentuzijastičnije, moram to tako reći, zato što, evo, sigurna sam da i Filip može potvrditi, a Ivana, traži se nešto više od učenika, opet u najboljem mogućem smislu. Dakle, da ih se i osnaži, osim što se od njih zahtjeva, daje im se i glas, daje im se utjecaj, ja bih rekla, možda i na kreiranje samog programa, pa onda i na same ishode za svaku školsku godinu, svake škole, jel da, Ivana? Jesam tu u pravu? Ako kažem da učenici dosta utječu na to kakvi ćete biti kao Apsolutno. Škola. Mi zapravo slušamo učenike i kada se dogovaramo o nekom projektu, pitamo njih što je njima zapravo. Da li žele debatu, da li žele da organiziramo, ne znam, radionicu, da li žele da napravimo nekakav film pa da to onda šeramo po školskim stranicama, odnosno oni po razredima. I zapravo kroz nekakvu međusobnu suradnju dolazimo do odluke koja je prije svega na tragu nekakvog njihovih nekakvih želja, pa tek onda, mislim, realno nije meni baš uvijek najdraže sudjelovati u snimanju filmova. To je nešto što meni baš i ne leži, ali ako oni to žele... Da, ali ako oni žele i ako su entuzijastični, onda popustimo. Meni je puno lakše da sad mi, ne znam, raspravljamo o recimo nekakvim teorijskim sadržajima Urlika Beka o konceptu Europske unije, ali to je njima dosadno, tako da onda snimamo filmove. Puno se spominje ovdje, znači, riječ entuzijazam i aktivnost kada govorimo o našem EPAS-u, programu Škola ambasadora Europskog parlamenta, pa
taj motiv, ta aktivnost zapravo je bila vidljiva i u kampanji. Malo prije ste imali priliku vidjeti ove slajdove koji su se vrtili. Dakle, uoči europskih izbora 2019. godine parlament je provodio kampanju Ovaj put glasamo. U njezinom središtu su na neki način bili učenici koji su se tada prvi puta našli u poziciji birača. Dakle, Ovaj put glasam je trebalo između ostalog i njih i taj segment društva motivirati da izađu na izbore. Sudeći prema rezultatima, postotak izlaznosti, da se razumijemo, još je uvijek vrlo nizak, međutim, bilježi se rast, između ostalog i u toj našoj nekoj ciljnoj skupini mladih, pa nekako iskustvo Ivana provedbe upravo ove kampanje, mm-hmm. dakle kampanje Ovaj put glasam. Da, to, ja sam mislila da mi je to najveći izazov u nekakvom mom stručnom radu u tim van nastavnim aktivnostima i onda je došla korona, pa je zapravo taj izazov bio ono, mači hold kaše. My beer. Da. Da, bilo je interesantno. Mislim, meni kao nastavniku sociologije, politike i gospodarstva je nekako osnovni motiv da od svojih učenika zapravo da ih potaknem da postanu aktivni građani. Meni je to bio dodatni impuls za rad u cijeloj toj kampanji. Mislim da smo dobro surađivali i sa drugim školama ambasadorima. Organizirali smo stalno nekakve videokonferencije, odnosno druženje u živo. Tada je još bilo, jel da? To je bilo zadnje naše druženje u živo. I zapravo kroz razna događanja ovdje u Zagrebu, a Zagreb zaista pruža konzumaciju brojnih događanja na koje nas je često upućivao i vaš ured, smo zapravo približili taj koncept da nitko od nas ne može očekivati da će netko drugi nešto učiniti za nas ako mi sami ne napravimo taj prvi korak, a prvi korak je bio izaći na izbore. I mislim da smo u tome uspjeli. Eto, ja radim i sa maturantima. Ja nekako iz nekakvog svojeg rezoniranja tog vremena zapravo mogu reći da su, pa ja mislim, neću reći skoro svi, ali zaista veliki broj onih koji su imali pravo izaći na izbore iskoristili tu mogućnost. Ako ništa drugo, da vide kako je izaći na izbore. I mislim da je to ono prvi korak zaista ka činjenju jednih samosvjesnih i aktivnih građana. Sad vjerujem da će sličnih aktivnosti biti za sljedeće izbore. Biće, ali u međuvremenu imamo mi jednu, nije više nova kampanja, ali kampanja koja je izrasla upravo na iskustvu kampanje Ovaj put glasamo. Ona se zove Zajedno za EU. Isto je nekakva temeljna misao vodilja je aktivizam. Dakle, pogotovo se evo i u pandemiji pokazala koliko znači i to zajedništvo i solidarnost, a Zajedno za EU, samo ime govori, je zapravo ideja je stvaranje te jedne zajednice na europskoj razini. Filip, kako bi se recimo tvoji vršnjaci, vršnjakinje mogli prepoznati u ovoj kampanji i na koji način ona može rasti upravo zahvaljujući vašem djelovanju? Pa kao što sam već spomenuo, bitno je mladima približiti to putem nekakvih, to jest na temelju nekakvih primjera gdje će oni vidjeti kako sve to utječe na njih. Uglavnom, mi kao mladi ambasadori i koji smo se već prijavili na platformu, prijavite se i vi, dakle, možemo drugima poslati linkove putem društvenih mreža gdje onda oni se također prijavljuju na tu platformu. Također u našoj školi, među razrednim kolegama i na građanskom odgoju, često pričamo oko takvih stvari da se međusobno to jest da se i oni koji se nisu uključili na tu platformu uključe, pa imamo i predavanja u sklopu toga i ok, neki odmah maknu rukom, kažu politika, što se mene to tiče, ono, kao sam se makni, ali ima zaista puno nas koji evo iz mog razreda koje to zanima i koji su se već uključili tu inicijativu. Andrea, zašto se uključiti u kampanju Zajedno za EU? Pa najviše zato što ostajete u kontaktu s nama, s uredom Europskog parlamenta u Hrvatskoj, ali šalu na stranu zato što možete nam dati do znanja što želite da, o čemu želite da mi razgovaramo prioritetno. Znači, platforma je čisto tehnički da sve koji nas gledaju koji će se sad registrirati na zajedno za.eu. I vi koji ste na mobitelima odmah možete provjeriti. Odmah ih izvadite i upišite se i bit ćete u kontaktu s našim malim uredom. To smo Barbara, kolega Marko i ja trenutno. Mi slušamo sve što dolazi od korisnika platforme kao input.
Znači slušamo koji dio Hrvatske, koji grad, koje mjesto želi da dođemo k njima i da obrađujemo određene teme. Imamo i nekakve statističke podatke onda koji nam ukazuju na to koja dobna skupina je zainteresirana za koji tip javne politike. Tako da nama je ta platforma uvjetno rečeno kratica, odnosno kraći put do toga da saznamo što naše građanke i građani misle i žele čuti više, a čega žele manje. Odnosno, to je, ja bih opet se vratila na ono jedno od mojih prethodnih intervencija, koncipirano da je komunikacija dvosmjerna, odnosno taj nekakav odozdo prema gore pristup kroz koji nam građani izravno daju do znanja što je njima bitno. I sama opet se vraćamo na onu konferenciju o budućnosti Europe kao proces, zamišljena je opet na sličan način. Dakle, izravni input građana instituciji bez ikakvih posrednika između njih i to nam se jako sviđa, nam skraćuje put do puno aktivnosti kojima su onda svi korisnici zadovoljni. Mislim da si zapravo sjajno i sama logički nastavak ovih naših tema izabrala. To je konferencija o budućnosti iz Europe iz više razloga. Ona je isto tako velikim dijelom okrenuta mladima, što je normalno jer su mladi ti koji će biti korisnici ove budućnosti u najvećoj mjeri o kojoj govorimo. Isto tako postoji digitalna platforma. Vjerojatno ste primijetili da u Europi vole digitalne platforme, ali to je način na koji se možemo povezati i prebroditi na kraju krajeva i ove tehničke udaljenosti u kilometrima koje se broje i zgodan način za povezivanje. Naš ured isto tako je aktivan u sklopu ovog procesa. Konferencija nije samo konferencija, ako još niste dovoljno čuli o njoj. Dakle, nije samo jedan događaj, to je čitav niz javnih debata, aktivnosti, proces prikupljanja ideja na temu mogućih reformi Europske unije. Naš ured u sklopu ovog procesa sudjeluje sa sveučilištima i organizira tematske rasprave. Andrea, nešto više malo o tome možda. Tako je, upravo jučer tjedna smo u Splitu, a tjedan nakon smo u Zadru. Teme su nam dakako budućnost, ali suzit ćemo to u Splitu na budućnost rada, a u Zadru na budućnost Mediterana. Naši glavni sugovornici su mladi, odnosno slušamo ih na panelima koje organiziramo. Dijelom su hibridni zbog aktualne situacije, bit će nešto i fizičke posjećenosti. Ideja je zapravo da ih uključimo aktivno i na samu platformu konferencije o budućnosti Europe koju si spomenula, Barbara. Ta je pak platforma zamišljena na način da svatko može ostaviti svoj komentar o tome kako zamišlja određeni set javnih politika. Odnosno, evo, ako uspijete, otiđite i na konferencija budućnosti Europe i tamo ćete moći ostaviti svoje mišljenje, svoj stav o čemu god želite i netko će to pročitati i uzeti ozbiljno. To je ono što mi radimo. Kao što si rekla, održali smo već više sličnih aktivnosti diljem Hrvatske. Bili smo u Puli, Rijeci, Dubrovniku, jesam nešto preskočila, u Šibeniku. I Osijeku. I u Osijeku. Ideja nam je da obiđemo 10 hrvatskih gradova i da o ovim različitim aspektima javnih, prvenstveno politika, a onda i drugih stvari o kojima žele razgovarati mladi, donesemo nekakve zajedničke zaključke i onda se ti zaključci bi se trebali pretočiti u neke smjernice koje će biti signal europskim institucijama kako dalje, kako u tu zajedničku budućnost, a da uzmu u obzir mišljenje onih koji koriste pod navodnike Europsku uniju, a to su građanke i građani naravno. Ivana, koliko ovaj proces može biti zanimljiv i mladima, upravo učenicima tvojim? Pa ja mislim da i može izrazito biti zanimljiv jer je zapravo, kao što samo ime kaže, to je konferencija o budućnosti Europe. Dakle, budućnost je nešto što sve nas, a pogotovo njih, čeka. I s obzirom na teme i cijeli koncept konferencije, dakle, to nije događanje koje je jedan dan u točno određeni sat, to je proces. I svatko se zapravo sa svojim interesima može pronaći u tome. Ono što je meni osobno izrazito zanimljivo, što svatko zapravo od nas ili od naših mladih, dakle naših učenika, može se direktno uključiti kroz, dakle, postavljanje nekakvih pitanja, davanja komentara. I evo, i Filip je u tome bio dosta i aktivan. Da čujemo koje su teme, Filipe. Naime, na platformi je
9 dostupnih tema. Uvijek postoji ona kategorija ostalo gdje ako ne pronalazite među ponuđenim rješenjima, odnosno temama neku koja je vama bliska, uvijek možete predložiti i na kraju krajeva onda pokušati pridobiti druge za možda dijalog na tu temu ili organizaciju aktivnosti. Filipe, što je bio tvoj interes? Ja sam imao referat na temu konferencije o budućnosti Europe. Vidio sam sad u 11. mjesecu da je aktualna tema migracija i odnosa Europske unije prema izbjeglicama i odlučio sam se uključiti u to. Krenuo sam se prijavljivati, ali pao je sustav cijeli. To jest nije mi, ono, 2 dana nije radilo. I, kako, evo. Kako nije radilo? Događa se. Ali eto, uglavnom, vidio sam isto i tema o ravnopravnosti spolova i ono, ima jako puno tih konferencija, debata i panela gdje se raspravlja o tim dnevnopolitičkim temama koje mene kao građanina Europske unije zanimaju. Uh-huh. Jesi li možda, ne znam, spreman organizirati nešto, nekakvu aktivnost? Apsolutno. Evo, trenutno sa sestrom koja je neki dan bila na predavanju oko organiziranja takvih evenata u, naravno, organizaciji Europske unije. To je svi financirano sredstvima Europske unije. Planiram organizirati akciju čišćenja područja gdje živim, gdje bismo onda, ona studira šumarstvo, i gdje bismo onda kupili lokalno stanovništvo, naše susjede, i krenuli u šumu počistiti s lopatama, vrećicama i šumu očistiti, parkove i cijeli naš taj javni prostor. Da, zanimljivo je zapravo, na platformi možete usporediti jer su pripremljena su privremena izvješća, koje su teme aktualne u kojim državama članicama, negdje je to klima, negdje je to zdravlje, negdje su to nekakva ekonomska pitanja. Naravno, sve ovisi o standardu i uvjetima života u nekoj od država članica, pa prema tome i o aktivnosti građana oko određenih tema. Još ćemo vidjeti što će se događati s tim procesom. Na proljeće očekujemo i prve zaključke, odnosno zaključke cijelog procesa koji je počeo ovog proljeća. A ko zna, možda zaključak bude da treba nastaviti pričati, razgovarati i predlagati nove reforme, pa će se onda cijeli ovaj proces i oduljiti. U svakom slučaju, sad koliko vidim, imamo 3,5 minute negdje prije zvona, jeli, 45 minuta, pa ako ima pitanja iz publike, samo dajte. Mene malo svjetlo gore smeta, pa ne vidim baš krajnji desni kut, ali vidjet ću ako se netko ustane. Ima pitanja, nema. A ako ne, onda zapravo moramo zaokružiti ovu našu priču. Počeli smo s onim pitanjem kako je stara Europa probudila mlade u Hrvatskoj, pa ću ja sad zamoliti svakog od naših sugovornika da ponudi neki svoj odgovor na ovo pitanje. Andreja, krećemo od tebe. Pa ja sam ga već dala na samom početku. To je bilo vratit ću mu se opet. Stvarno bih rekla da je program Škola ambasadora Europskog parlamenta probudio sad već 6. generaciju mladih u Hrvatskoj i jako smo ponosni što smo kao Ured Europskog parlamenta sudjelovali u tom procesu. I optimistični smo oko svih novih generacija koje će u program ući. Filipe, kao predstavnik tih novih snaga probuđenih od strane stare gospođe Europe. Kao što sam rekao, drago mi je da imam platformu preko koje mogu sudjelovati u zapravo poboljšanju naše države i cijele Europske unije, gdje mogu iznijeti ideje i da me se čuje, i zato sve pozivam da se uključe, sve učenike, moje vršnjake, da se uključe u program ambasadora Europskog parlamenta i dobit će ovu cool diplomu, pa eto. Ako budu sve vrijedni, neće dobiti naravno. Ivana. Pa evo, zapravo ja se slažem sa svim ovim što su i Andreja i Filip rekli. Ja nekako, evo, kao sociolog možda to promatram previše teorijski, ali meni se čini da nekako mladi ljudi postaju svjesni svojega identiteta, razumiju da su dio tog evropskog velikog identiteta stare Europe, i možda baš zato još više su i svjesni svog lokalnog, kulturnog, nacionalnog, regionalnog ili već kojeg, i zapravo shvaćaju da je taj suživot nešto što je vrijedno samo po sebi, tako da samo pozitivno.
Samo pozitivno i samo napred. Ja ću vas na kraju pozvati da se i vi registrirate na platformu Zajedno za EU. Ako niste sigurni zašto, kao što je Andreja rekla, evo, osim toga možete ostati u kontaktu sa Uredom Europskog parlamenta u Hrvatskoj, pridružiti se nekim aktivnostima koje mi organiziramo. Vjerujte, ima ih i bit će tako i u budućnosti. Nadamo se da nećemo ostati u online okvirima, iako jako volimo ove online alate koje nam omogućuju interakciju i komunikaciju sa ljudima koji nisu fizički odmah ovdje s nama. Dakle, jedan od koraka je povezivanje. Ostanimo u kontaktu i hvala lijepa na pozornosti. Ja bih samo molila režiju ako može pustiti naš novi video spot koji je napisan upravo za program Škola ambasadora Europskog parlamenta. Sjajno. Sa zvukom. Pozdrav svima.